prema onoj Ubi bene, ibi patria, ili ibi bene, ubi patria, ili dobro je tamo, domovina je tamo gdje je dobro. Tamo gdje nije, ljudi ostavljaju domovinu i traže svoju sreću negdje drugdje. Ovo je samo dio reformskog paketa o kojem se u HUP-u razgovara i u radnim skupinama nastoji pronaći najbolja rješenja. Mi ovdje razgovaramo u okviru radne skupine i o reformi, nužnoj reformi zdravstva. Možda više od toga ste čuli o našim nastojanjima oko reforme radnog zakonodavstva, s čim je usko povezana i potreba reformiranja obrazovnog sustava, da ne idu jedan šumom, drugi drumom, nego da budu kompatibilni sa zajedničkim ciljevima. I sva ta reformska nastojanja, ako se budu prihvatila i provodila sinkronizirano kao jedan širi društveni okvir, vodit će prema tomu i trebaju voditi prema tomu da Hrvatska bude konkurentnija, da bude bolje mjesto za rad, da bude atraktivnija na ovoj radnoj snazi i da bude zemlja s više zapošljavanja. I obrnuto od toga, ne budemo li išli tim smjerom, nazadovat ćemo na svim ljestvicama, preteći će nas i oni koji su ovog časa iza nas, a zapošljavanje jedino moguće i dalje će ostati po onim političkim ključevima u javnom sektoru. U vrijeme kada je Hrvatska ostala bez 10% svojih stanovnika, broj zaposlenih u hrvatskom javnom sektoru povećao se za 100.000. Mi ih ukupno imamo među zaposlenima 7,5% na razini države, dok recimo nama konkurentska Rumunjska ima 4,9%. Dakle, država može funkcionirati i sa manjim brojem ljudi, dapače možda bi mogla funkcionirati, siguran sam, mnogo bolje. Puno je dakle toga što trebamo mijenjati. HUP nastoji davati konstruktivne prijedloge u tom pogledu. Današnji razgovor, rekao bih ekspertni razgovor o pitanjima poreza i doprinosa i kako se na taj način može doprinijeti boljoj, produktivnijoj i konkurentnijoj Hrvatskoj.